Vreme je za dnevnik Osječke televizije. U današnjem izdanju donosimo. Osijek opet prvi u Hrvatskoj uvodi inovativne tehnologije. Na srednjoškolsko igralište postavljen pametni tuš, izum trojice studenata Osječkog ekonomskog fakulteta. Na prijemnom centru Parka prirode Kopački rit u Kopačevu postavljena obavještajna točka Hrvatske gorske službe spašavanja stanice Osijek. Vukovarski gradski vijećnici odobrili prijenos prava građenja s Gradskog muzeja Vukovar na Muzej Vučedolske kulture i stvorili nove uvjete za gradnju arheološkog parka Vučedol. Nakon nogometnog kaveza i novih zaštitnih mreža na terenima, Osječko srednjoškolsko igralište dobilo je novi sadržaj. Smart Shower Loops izum je trojice studenata Osječkog ekonomskog fakulteta, koji su posljednjih 8 mjeseci svoje vrijeme posvetili razvijanju pametnog tuša koji koristi solarnu energiju za grijanje vode, rasvjetu te pružanje usluge besplatnog interneta. Prilikom otvaranja tuša, gradonačelnik Osijeka Ivan Vrkić istaknuo je kako je ovo jedna od najboljih investicija za njegova mandata, jer pametni tuš proizvodi osječke pameti, pa se na ovaj način potiče i poduzetništvo te ostanak mladih ljudi u našem gradu. Na prvu, ništa neobično, tuš kao i svaki drugi, no Smart Shower Loops puno je više od toga. Radi se o prvom pametnom tušu u Hrvatskoj, pa i šire, kojeg pogoni solarna energija, a izum je mladog osječkog trojca. Prije su tuševi bili manje higijenski i manje prikladni za zvano jedno tuširanje. Ovdje smo riješili te probleme, riješili smo probleme održavanja. On sad koristi obnovljive izvore energije, skuplje energiju, koje sunce pruža, omogućuje internet cijelom ovom području i po noći je atraktivan, pruža osvjetljenje. Od ideje do realizacije stigli su svega nekoliko mjeseci i to metodom pokušaja i pogrešaka. Imali smo 5-6 različitih verzija, puno je tu zapravo tih pokušaja, ali sva sreća mi koristimo neke nove naprednije tehnologije na računalima koje su nam omogućile da zapravo sa manje novca napravimo iz početka, znači prvi proizvod, da bude funkcionalan i da se može prodati i da radi i da je to to. Matijas, Kristijan i Niko, studenti su Osječkog sveučilišta, a koliko su truda uložili u razvoj ovog pametnog tuša, svjedoči činjenica da su dvojica od njih trojice zamrznuli godinu na ekonomskom fakultetu. Mnogi se čude, misle svi da elektrotehnika to bude, znate, ali eto, ekonomisti bi trebali biti poduzetni i nešto napraviti, tako bi trebalo biti. Ne bojimo se da će neko ukresti ideju. Suje je sad u svijetnom tržištu, mnogi nisu patentirali stvari i dosta je 30% da se izmjeni stvar da bi nastane neki novi proizvod. Tako da se ono čak to i ne isplati. Neka moja očekivanja su da uspijemo zapravo u sljedećoj godini postaviti tuševe na Jadranu i tako zapravo pokazati svijetu da taj proizvod ima smisla i da se zapravo isplati napraviti jednu cjelinu koja turistima na plaži može ponuditi osnove koje im trebaju da mogu uživati na njima. Narudžbe već stižu sa svih strana svijeta, a najveći interes vlada na Jadranu. Narednih mjeseci mladi inovatori radit će na dodatnom usavršavanju pametnog tuša, a na proljeće, nadaju se, slijedi poslovni bum. Veliki interes što hoteljera, što gradova, općina, koncesionara razno raznih plaža. Imamo čak neke i upite za neke zatvorene objekte, tako da evo, krećemo lagano u tu cijelu priču. Zadovoljstvo je samim time veće što je upravo Osijek postao prvi grad s postavljenim Smart Shower Loopsom. Gradonačelnik Ivan Vrkić ističe kako je ova 50.000 kuna vrijedna investicija jedna od najdražih u dosadašnjem mandatu. Sigurno investicija koju je grad uložio u ove mlade ljude, u pametne ideje i na taj način pokazao da se okrenemo sami sebi, jer mislim da je ovo pravi prostor gdje se vidi da živi mladost, bez obzira što mnogi ljudi odlaze iz ovog grada, ali jedino se možemo boriti s tim da ovi mladi ljudi što prije preuzmu inicijativu u svoje ruke, da mi u tome financijski pomažemo i da kroz obrazovanje, kroz njihovu aktivnost poduzetničku stvaramo uvjete za opstanak u ovim našim krajevima. Nakon nogometnog kaveza i novih zaštitnih mreža na terenima, pametni je tuš nastavak ulaganja športskih objekata u srednjoškolsko igralište. I ono što mogu najaviti ovim putem prvi puta za otvorenje Europskog tjedna sporta, bit će na sjevernom dijelu objekta gdje je nekada bio skate park, prvi puta u Osijeku teren za nogotenis, za badminton i još jedan košarkaški koš, tako da s time ćemo zbilja zatvoriti priču i potpuniti sve moguće sportove ovdje koji jesu i nastaviti dalje raditi po našim objektima. Na zadovoljstvo brojnih Osječana koji se na popularnoj srednjiki rekreiraju bez obzira na dob.
Kao kruna trogodišnje uspješne suradnje između Parka prirode Kopački rit i Hrvatske gorske službe spašavanja stanica Osijek, danas je u prijemnom centru ovog Baranjskog parka prirode otvorena obavještajna točka HGSS-a. Svom potrebnom spasilačkom opremom opskrbljena obavještajna točka u Kopačkom ritu još će više povećati razinu sigurnosti i brzinu reagiranja spasilačkih postrojbi na ovom području. Sve više posjetitelja u Parku prirode Kopački rit bavi se raznim aktivnostima u prirodi, a obzirom se radi o specifičnom močvarnom terenu koji je dijelom vrlo teško pristupačan, raste i potreba za povećanjem sigurnosti posjetitelja za vrijeme boravka u parku. Stoga je na prijemnom centru Parka prirode Kopački rit u Kopačevu postavljena obavještajna točka Hrvatske gorske službe spašavanja stanice Osijek. Projekt nije toliko novi, samo što smo ga sada formalizirali. Znači, suradnja stanice Osijek, Hrvatske gorske službe spašavanja i Parka prirode Kopački rit traje već nekoliko godina. Od vježbi koje uz suradnju i potporu Kopačkog rita provodimo u parku, pa do praćenja sadržaja koje park provodi uz posjetitelje u smislu medicinskog osiguranja i tako dalje. Tako da se ta suradnja razvija već godinama i sve je bolja, a ovo je samo još malo jedno formalno unapređenje, tako da posjetiteljima povećamo sigurnost i da posjetitelje uputimo na to ukoliko se nešto dogodi, nekakav izvanredni događaj, gdje se trebaju obratiti i na koji način. Drago mi je da je Hrvatska gorska služba spašavanja, koja je sastavni dio operativnih snaga sustava civilne zaštite Osječko-baranjske županije, zajedno sa djelatnicima parka Kopački rit prepoznala važnost ovog trenutka, dakle, da se osnovala ovdje kontrolna točka. Što znači da je postoji dugogodišnja suradnja između HGSS-a i djelatnika Kopačkog rita. Sve je ovdje u cilju i interesu spašavanja, eventualnog spašavanja, dakle, naših turista koji će doći na ovo područje, a i šire ako se dogodi nekako veća nesreća i drugih građana na području Kopačkog rita. Ovo je jedan korak dalje i evo, mi smo izuzetno zadovoljni što će i naši čuvari prirode i djelatnici parka na ovaj način dobiti podršku u osiguranju, sad, povećanju sigurnosti za naše posjetitelje, kojih je svakim danom sve više. Ove godine bilježimo stvarno veliko povećanje broja posjetitelja, koji upravo u prirodi parka, u prirodi provode razne aktivnosti. Mi imamo vožnje kanuom, čamcima, šetnje, bicikle. Svi djelatnici Parka prirode Kopački rit bit će educirani u postupcima dojave u slučaju nesretnog slučaja, a članovi Hrvatske gorske službe spašavanja provešće i obuku djelatnika parka za efikasno pružanje prve pomoći. Predviđeno je da obavještajna točka ima osnovnu opremu za spašavanje, koja će se dopunjavati u skladu s mogućnostima. Ovo je samo jedan dio opreme. Dakle, Hrvatska gorska služba spašavanja je specijalizirana kako za spašavanje i pronalaženje ljudi u izvanurbanim uvjetima, tako isto posjedujemo i opremu koja je specifična, znači koja služi upravo za to, za spašavanje s visina, za spašavanje s voda. Kao što možete vidjeti, ovdje imamo opremu i već smo ju koristili, nažalost, u poplavama u Slavoniji, znači za spašavanje s voda. Posjedujemo znanja i sposobnosti za provođenje potraga velikih razmjera. Ponajveću podršku u intervencijama kod nesretnih slučajeva ili nestalih osoba predstavljaju dva četveronožna pripadnika Hrvatske gorske službe spašavanja, psi Max i Bo, dva vjerna belgijska ovčara. Nezamjenjiv resurs u potragama, pogotovo na ovom našem teškom terenu gdje je velika vegetacija i gdje nepregledno su naši psi, koji tada svojim nosom mogu otkriti ono što mi ne vidimo. Prošle godine Park prirode Kopački rit posjetilo je više od 30.000 gostiju, a nakon prvih 7 mjeseci već se procjenjuje kako će u 2016. biti zabilježen rast njihovog broja od oko 30%. Nakon Krndi, obavještena točka Hrvatske gorske službe spašavanja u Kopačkom ritu, druga je takva točka u Osječko-baranjskoj županiji. Vukovar postaje prava kulturna meka. Korak realizaciji tog cilja napravili su danas i vukovarski gradski vijećnici prihvaćanjem suglasnosti za prijenos prava građenja s Gradskog muzeja Vukovar na Muzej vučedolske kulture. Time su stvorene i pretpostavke za gradnju arheološkog parka Vučedol, projekta koji je prema prvim procjenama vrijedan 100 milijuna kuna. Grad Vukovar obiluje bogatom povijesnom baštinom koja je sada prikazana na najbolji mogući način stalnim postavom u novoobnovljenom dvorcu Elc i Muzeju vučedolske kulture. No korak bliže tom statusu grad na Dunavu bit će i kad se izgradi arheološki park Vučedol, projekt za koji su pretpostavke stvarane još i prije otvaranja Muzeja vučedolske kulture, kada je sve bila jedna ustanova Gradski muzej Vukovar. Upravo je to povod da onaj dio koji se odnosi na pravo građenja koje je Gradski muzej dobio od državne
službe za upravljanje državnom imovinom, da s obzirom na naše projekte i vođenje projekata smo tada dobili legalnost kao vlasnici tog zemljišta da možemo se upustiti u tu izgradnju, a sada kada muzej postoji kao samostalna ustanova, to pravo građenja prenosimo na Muzej Vučedolske kulture uz odobrenje naravno Državne agencije za gospodarenje državnom imovinom. Ovu odluku jednoglasno su prihvatili vukovarski gradski vijećnici, pa se stvaraju nove pretpostavke za gradnju arheološkog parka Vučedol, projekta koji je prema prvim procjenama vrijedan 100 milijuna kuna. Znanstveno-istraživački i zabavni park na popisu je projekata koji će biti financirani iz fondova EU. Vukovarski gradski vijećnici prihvatili su jednoglasno izmjene odluke o osnivanju javne ustanove Sportski objekti Vukovar u skladu sa zahtjevima iz resornog ministarstva. Izmjenama je potvrđeno postojanje ustanove koja će skrbiti o plivalištu, sportskoj dvorani i teniskim terenima u Borovu naselju kao i sportsko-rekreacijskom centru Ljeva bara. Uzeli smo u obzir i mišljenje Ministarstva uprave. Ministarstvo uprave je stava da u konkretnom slučaju, dakle, ukoliko je osnivač ustanove grad, tada osnivača zastupa gradonačelnik, što je i sukladno Zakonu o lokalnoj, područnoj i regionalnoj samoupravi. Inače, na aktualnom satu jedno od pitanja vijećnika bilo je usmjereno na glasine kako je grad sklopio ugovor težak više od milijun kuna s jednom braniteljskom udrugom za održavanje javnih površina, no to se pokazalo potpuno netočnim. Bio je javni natječaj za održavanje spomenika, gdje je bilo, dakle, upućeno 5 zahtjeva za ponudu i ta udruga je, dakle, bila najjeftinija i oni održavaju spomenike, čini mi se da je nekih 130 tisuća kuna godišnje ugovor. Eto, to je sve, tako da nije istina ovaj iznos što se dobio. Jedno od pitanja bilo je usmjereno i na ruševne objekte u gradu. Mi smo još prošle godine pokrenuli postupak, komunalni redari su izašli na teren. Problem je kod tih zgrada što ili ima jako puno vlasnika pa ne možemo doći do svih vlasnika ili uopće nema vlasnika. Dakle, vlasnici su umrli i nije ostavinska rasprava provedena i uopće ne možemo doći do vlasnika. Što se tiče građevinske inspekcije, oni jesu nadležni, ali samo na onim objektima koji su pod zaštitom. Dakle, a ova dva objekta nisu pod zaštitom. Tako da, znači, mi smo izdali rješenje o uklanjanju. Na rješavanju ovog problema, čini se, i dalje će se morati pričekati. Humanitarna udruga Rijeka ljubavi tijekom ljeta neumorno prikuplja donacije i pomoć kako bi pomogla najsiromašnijim i najpotrebitijim sugrađanima. Njihova dobrota pokrenula je mnoge da i sami nešto učine za zajednicu, pa su tako danas dijelili 20 paketa koji su im stigli u Osijek i Splita. Osječka Rijeka ljubavi nezadrživo grabi dalje neprestano i nesebično pomažući sugrađanima u najvećoj socijalnoj potrebi. Posljednja pošiljka u dugom donatorskom nizu stigla upravo iz Dalmacije. Pošiljalac je anonimna gospođa, rođena Osječanka, koja posljednjih godina živi u Splitu, koja će u buduće slati vrijednu pomoć. Danas je stiglo iz Splita sugrađanka koja je napravila 20 jednakih paketa, težina negdje između 12 i 15 kila, da su ljudi jedva nosili. Ne, tu nema šta nema. Dakle, svega što je potrebno jednom domaćinstvu da može proživiti 10 dana. Što za vas znači ova pomoć? Jako puno, puno jako znači. I hvala svima na ovoj donaciji. Ja sam inače samohrana majka i podstanar sam i borim se na sve strane. Rijeka ljubavi za probleme siromašnih Osječana uspjela senzibilizirati ne samo slavonsku, nego i cjelokupnu hrvatsku javnost. Mogu reći skoro da smo digli Hrvatsku na noge. Mi smo u roku tih 10 dana, 30 tisuća kuna nam je sjelo na račun. Naravno, sve je to transparentno, našem zidu se vidi, sve se zna, mora biti transparentno. Ljudi nam vjeruju i hvala Bogu to tako ide. Dakle, Ministarstvo socijalne politike sad isto, mogu i to reći, raspisao natječaj i ja toplo vjerujem da ćemo na dugoročno uspjeti riješiti gladnih, siromašnih u našem gradu. Gospođa Čučak optimistički ističe kako stižu bolje vremena za Rijeku ljubavi, samim tim i za ljude u najvećoj potrebi. Kako smo digli Hrvatsku na noge, doniraju svi, dolaze autom, molim vas, iz Istre, Poreća, iz Zagreba, iz Zadra, stižu donacije i ne samo to, nego se građani javljaju, žele pomoć obiteljima, tako da mi dajemo, povezujemo donatore sa našim građanima. 10 obitelji je tako pokriveno. I resorno ministarstvo socijalne politike priključilo se podršci Osječanima. Ministarstvo socijalne politike nam je pomoglo preko nacionalne zaklade Djeca Hrvatske.
i uputila sam s njihovom suglasnošću 50 obitelji u socijalnoj potrebi i svi će oni dobiti jednokratnu pomoć. To za udrugu znači jako, jako puno. U nastavku djelovanja u Rijeci Ljubavi se nadaju kako će iz raspoloživih socijalnih fondova uskoro dobiti značajnija novčana sredstva kako za hranu, tako i za kombi, koji im je neophodan za dovoz i distribuciju prikupljene pomoći potrebitima koji nisu u mogućnosti po pomoć doći sami. Županijski UHDDR i ove će godine već po tradiciji organizirati sportska natjecanja povodom Dana pobjede domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja. Mjesto događanja je Pampas. Na natjecanja u različitim sportskim kategorijama su pozvani svi zainteresirani, a druženje se zaključuje u poslijepodnevnim satima prigodnim ručkom. 12. godinu za redom županijski UHDDR u suradnji s Osječkim gradskim odborom i temeljnim ograncima organizira sportska natjecanja 5. kolovoza na Pampasu. Različiti izbor sportskih aktivnosti građanima će biti ponuđeni i ove godine. Podzemni turnir u šahu, streljaštvo, pištolj i revolver velikog kalibra prema pravilima Hrvatskog streljačkog saveza, otvorene za sve građane koji legalno posjeduju oružje. Natjecanje organiziramo uz pomoć streljačkog kluba Metak. Zatim imamo pozivni turnir u stolnom tenisu, imamo belot otvorenje za sve građane. Rekreativno ćemo organizirati pikado za sve zainteresirane. Novost će ove godine biti i nova sportska disciplina, mačevanje. Ono što će biti novo u odnosu na prijašnje godine, a to je da ćemo ove godine imati mačevaoce, to su dragovoljci iz mačevaočkog kluba Dmitar Dvonimir, koji će prezentirati eto tu njihovu plemenitu vještinu, tako da će građani moći interesirano to promatrati. U sportski dio organizatori su znatnu pažnju posvetili kulturno-umjetničkom programu. Na samom početku obratit će nam se, to je pjevat će naši prijatelji koji nas uvijek prate, to je Hrvatsko obrtničko pjevačko društvo Zrinski iz Osijeka. Također s nama će biti i društvo pjesnika Anton Ivanošić, zatim će biti muška pjevačka skupina Bače iz Tenja, bit će naš dragovoljac Dubravko Lažeta i Prika, to je grupa Amos. Obilježavanje 5. kolovoza ima posebnu težinu za osječke branitelje koji su ponosni na svoj aktivni doprinos u Domovinskom ratu. Ja osobno smatram da uvažavam Knin normalno, ali mislim da nije svetinja hodočastiti iz Osijeka u Knin iz razloga što je Osijek dao 1600 žrtava što se tiče grada i svih onih općina, ono vrijeme su bili Antunovac i tako dalje. Znači to su stanovite žrtve. Mislim da nam je tu mjesto da se tu družimo, da to obilježimo na jedan dostojanstven način. Ulazi sudjelovanje na sportskom obilježavanju Dana pobjede bit će besplatan za sve, kao i ručak koji će pripremati majstori Kotlića. U jeku priprema za novu natjecateljsku sezonu, koju će otvoriti skorašnjim kvalifikacijskim turnirom u Ligi europskih prvakinja, nogometašice Osijeka odigravaju seriju prijateljskih međunarodnih susreta. U prijateljskom ogledu s mađarskim MTK iz Budimpešta Osječanke su na domaćem igralištu Mačka Mame pobijedile 3-1. Dva pogotka postigla je za ŽNK Osijek još čak i jedan Lojna. Učenice trenera Zvonimira Kolaka potom su gostovale u susjednoj Srbiji, gdje su protiv Spartaka u Subotici odigrale neodlučeno 3-3. Znakovito kako su Osječanke gubile 0-3 već nakon 15 minuta igre, ali su do kraja susreta uspjele poravnati omjer pogocima Jošća, Kandrlić i Šalek. Sutra će biti sunčano vrijeme, pretežno vedro i vruće, u kopnenoj Hrvatskoj slab, popodne slab do umjeren jugoistočni i istočni vjetar. Jutarnje temperature zraka kretat će se između 14 i 18 na kopnu, dok se u najtoplijem dijelu dana u kopnenim predjelima očekuje od 28 do 33 Celzijeva stupnja. Toliko u Dnevniku Osječke televizije. Lijep vam pozdrav i ostanite uz naš program.